Kad čovjek ostane bez bračnog druga, isto kad ostane bez očiju, imaš oči, ali ne vidiš ništa. Ko svako gleda? Ali, opet kažem, hvala dragom, Allah me počastio, što sam izgubio, opet sam to dobio. Ili je vedro! Evo, čini se još ljepše što je zavedlo. Ili je tamna noć, ili je sunce, ili je mjesec. Ozbiljno. Arula moja. Izvolite, Šadi. Konačno, ja mislim da sam snimao jedno 15-16 minuta dok si sjela. Znači, dok je došao naredje da progovorimo malo. Tako da ju dekne. Da, da, jeste to što kažeš. U suštini, živimo u takvim sredinama gdje je drugi brak ili neke stvari su i po vjeri i u redu i okej, ali opet imamo te neki mentalitet. Često puta znamo sresti da se bune djeca, bune se, ne znam, braća, sestre, buni se neko. Kako kod vas? Je li bilo problema? Nije bilo problema, Šadi. Djeca su se složila da im otac nije sam, dolaze, obilaze nas. Sestre isto tako, sestre su bile i u svadbi, bila mu je potrebna žena, sam je bio, patio se gladan, žedan. Ko muško, jel? Ko muško. Ma ja. I kad zna jaje naprijed, opet te kada je gladan, džaba je. Ti znaš ono kaže, ako ćeš kleti čovjeka, samo kleti da ostane sam. Što znači da ostane bez bračnog druga. Opet je lakše kad žena ostane. Ona je prviđena više i djeci, ona će otići i čerki i sinu, ali kad muško ostane, nije nigdje prispio. Ono fizički može pomoći, to bi rekla, ako treba isi iz drva, ako treba potegnuti. Isto kad čovjek ostane bez bračnog druga, isto kad ostane bez očiju, imaš oči, ali ne vidiš ništa. Ko svako gleda? Ali, opet kažem, hvala dragom, Allah me počastio, što sam izgubio, opet sam to dobio. Spomenula si jedan detalj, ovako mi je malo, počela malo ono osmijeh, da, svadba. Da. Znači, bila je svadba. Da. To mi je lijepo i to mi je drago i zanimljivo. Ja, Šadi, kad sam ja ostao bez žene, 2015. Ja sam sjeo sa svojom djecom. I kažem, djeco, meni je lako dok ja radim. Ja se zabavim. A ne radiš više, jel? Sad sam u penziji. Od 2021. sam otišao u penziju. Da. I svak ima svoju život i na faku, svak ode svojim putem. Ja opet sam ostanem. Dođi kući, sam, na loži, zaključaj, ti na posao, ne ide. A kolega je kriv. Gdje god kreneš, kaže hoda. Djeco, slušaj, ja ne mogu sam. Meni je lako sad dok ja radim, šta ću kad dođu u penziju? Nigdje nisam, niti se mogu ženiti, niti je neko. Pazi jednu stvar, onda ne do Bog bolesti. Kaže, baba, ti znaš nabir, ako se ženiti, ženi. Nećemo ti mi reći ni ovo, ni ono. Ženi se. To je veliko, da ti živi, da more živiti i oto. Ti nama ne mereš majko vrat. Ne mere niko zamijeniti, to je tačno. Ali im može. Nikad nije bilo, recimo, ovo je ono svađi da kaže uvijek dočekaj, isprati isto da materna metna živa. Dolaze redovno, mi i njima idemo. Maša. Amin. Amin. Iz tvog uga. Iz tvog uga. Da. Jel stvarno ono što kaže čovjek nadopuni svakako koji ređe što kaže, da fali, da nedostaje, da... Meni je prvi brak I nisam, pravo da ti kažem, nisam imala sudbine neke baš za brak da se udam. Iskrena da budem, kad sam prešla godine već neke pozne preko 30, nije mu uopšte bilo stalo Šadi da se udaje. Ozbiljno. Nije života. Imala sam roditelje, imala sam brata, sestru, imala sam sve. Neko da mi kaže udaćeš se, čini mi se, ja vam kažem, nađi nekog drugog, zaobiđi mene. Da. Nije mi se uopšte udavalo. Žena sam koja je već prešla godine, šta naći, koga naći, ko će mene naći, kako će se obhoditi, ja prema toj osobi, ona prema meni. Tako da je bila sudbina da ja dođem za Redžepa. Nisam se pokajala, prvi je brak. Redžep ima 30 godina braka, puno je iskusniji, ali ja opet kažem, hvala dragom Bogu, alhamdulillah. Super mi je, mašala. E, to ovo mi je, baš mi je, drugačija je malo priča, evo nego do sad što sam imao prilike upoznati ljude koji su u drugom braku i uglavnom su to povrijeđene osobe, ranjene osobe, iznevjerene osobe, izdane osobe. Ja sam sretna osoba. Što se tiče i djeci. Njegovom slučaju je išlo, kako kaže, po Božjoj odluci. Tako je, vela. U tom slučaju nije bila na fakat. Nije, baš na fakat da bude da ja dođem. Da mi je neko Šadi rekao da će ja dođi u Babinu i da ću se udati u Babinu. Jeste li se ikad u životu sreli? Ni slučajno baš što bi prije rekao. Nikad nisam znala ni gdje je Babina. A kamo je Vranovići, jel? Kamo je Vranovići. Prvi put sam, kad moja snaja je iz Briznika. Da. Prvi jednom otišla u Briznik, rekla sam, Bože, kakvo je ovo mjesto, samo brda i šume. A kroz pećine, gore isto, kad se filmovi snimaju. To mi je prvi put bilo, kad sam dolazla da upoznam Redžepovo Vranoviće, došli smo kod škole, ja pitam Redžepa, gdje je tvoje mjesto? Kaže, odmah iza škole. Šadi, ja mislila, prve kuće iza škole. Da, dole je to... Kažem ja, od škole mjesto Vranovića, rekao, Bože, gdje svijet živi. Tačno se vidi kad se ide. Šardak, rekao, ni na nebu, ni na zemlji. Gdje je tva kuća Redžep? Kaže, tu je blizu. Šadi, kad sam ja došla, dođu ja na čardak. Ni na nebu, ni na zemlji. Ni na zemlji, prvi put. I kakav je čardak, kakav je Redžep, kako je... Meni je, elhamdulillah. Za mjesto nisam Šadi došla, došla sam za Redžepa. Ne, mislim kako se svidjelo, kako ti se... Meni je fenomenalna. Nemam ti šta lagati, ja sam iskrena osoba i ne volim laži. Meni je, elhamdulillah, prezadovoljna sam i s Redžepom, i sa komšilukom, ni s kim nismo u zavadi, družimo se, izlazimo. Znači ovo pitan, zato što od tebe je velika životna promjena, i mjesto, i sve. Redžep, u suštini je na istom mjestu, na istom, da. Čite, rekao sam što tiče svega, zaista onaj, i djece, i familije, nemam šta reći. Znači sve u svemu, hvala drago, malako. Sve. Amin. Sad da kažem, baš mi je drago, čuti i vidjeti, evo, sresti ljude. Mnogi se teško odluči na taj korak. Neki udari, što kažu, i u zid. Djeca ne daju, ne da ovaj, pa odnijeti i onda roditelj neće da iskvari. Pobune ispratnu. Ono što se kaže, kod nekoga je, ako se ispoštuje, to opet je nešto kao zategnuto, napeto. Teško je baš naći sklad. Ja kad sam bio manji, pa bi ovako kad bi vidio ljudi koji ostanu bez bračnog druga, pa dođu u godine, pa kaže što se Boga mi nisam oženio. Kaju se ono, ja. Ja što se nisam oženio, nijako imao djecu. Pa ova kaže, pa nešto će, eto, mlada ima sin, pa, pazi, svaki ima svoje to, ali bez bračnog druga nema ništa. I kad dođu u godine, kaže što se nisam oženio. Bez obzira, bolan, tebi će doći dijete i familija, i sestra, i brat, ali ako ti nemaš druga, nigdje ti nisi prispio. Svako ima svoje obaveze, ode ti dijete, ode ti naravna stvar, ko što im ja kad sam bio mlad. Svako ima svoje obaveze. Ali rijetkost je naći, pazi, opet ti kažem Šadi, mene Allah ti me počastio, znači, zaista ne mogu se požaliti, što sam izgubio, našao sam. Što se tiče i i djece, i porodice, svega, i žene, da mogu se požaliti. Allah me počastio što je najbitnije ti. Zdravlje. To je... Evo, ja ne znam šta bi opet... Nemam šta dodati, znači, kad vam je, kaže, eto, takva nafaka, kad je takva priča, samo mogu pohvaliti i vas, i vašu djecu, i vašu rodbinu, evo, roditelji su živi, znači, u suštini. Svi su on taminovali, znači. Jesu. Moja mama kaže, sve čeri lahko dok smo mi živi. Brat ima svoj život, sestra ima svoj život. Tebi je najpriči tvoj drug. Tako da sam se odlučila na taj korak i neka im se. Neka ješ. Bože, do smrti ovako. Amin. Što je rekao. A jeste, sretnim, snimim, vidim, dobre godine doživi, sam djed, sama nena, nije se nikad udao, nije se nikad oženio. Ili ostao je sam, ostala je sama. Kažu, udovica 40, 50 godina. I onda ona sama u tom selu gdje nema nikoga, recimo. Živi sama, jesno. Da. Što je, recimo, možda greška, možda nije. Ne može se znati. Ne može se znati. Onaj, pazi, onaj, što se tiče sa ženske strane, one malo ne razmišljali, malo na duže korake, ko muškarci. Sve je lako dok je čovjek zdrav. A čovjeka se razboli, nigdje nisi prispio. Malo prije sam ti rekao, u mene i majka i žena bila bolesna. A ja sam svoje žene rahmetli najviše valjao. Najviše sam učinio. Djeca su po strani, ja sam ženu usluživao. Kad mene nema, onda djeca usluže. Mene nema i djece imaju sestre. A mene ne piše žena, hoće mene uvijek uslužiti. I ja nju. To bez ondje. A da kaže ono, ja čujem one priče, kaže, ma nismo se nikad onaj, ni ovo, ni ono i posjeđali. Paži, život je takav. Uvijek ima nešto, neki nesuglačica, ali sve su to, to je sitno bolan. To nije ništa. Pa mislim, gdje god je brak ostao i opstao, kad se pogleda unazad, pa je ona krupna stvar što je djelovala nekada je možda kao sitnica. Ne može brak opstati ako nema ljubavi. Znači, ljubav prvo sa ženom, pa onda sa porodicom. Ako nije sloga i ljubav, ne može opstati ništa. Da. To ti uvijek bilo. Nema država ako nema zakona. Ništa. Onda ja vama dvome sam upožel puno ljubavi. I to... Hvala, zdravlje živ bio. Zdravlja, naravno, najpreče. To je najpreče. Broj jedan, u suštini da ste živi zdravi jedno drugome i svim svojima. Amin, svi. A onda i puno ljubavi, generalno, znači. Uz ljubav sve ide. Odmah je, kažu, i lakše i bol podnijeti. Naravno, stvar. Jeste. Lijepo si ti sebi uredio. Jesam. Kakav je ono snajper gore? Ovo mi je kolega poklonio, napravio. Taj kolega i ženu i pušku dao. Ako mi jedno ne naškod, ima drugo. Ne bi trebalo. Treba. Dobro, znači tu su rekviziti, ali to vidim ja da su, što bi rekli, igračke. Ali ti je lijepo odavde i pogled vidim. Jeste. Tu je i roštilj, ovo. Ja, sve. Ražem se, može napraviti. Znaš šta sam primijetio? Reci. Sad, gdje ode Hanuma, htio sam da je pohvalim. Ode ona u podrumu. Ode ona u podrumu, htio da je pohvalim. Tamo vidio sam ono cvijeće u kući. A vidim ona i ovdje cvijeća lijepog. Samo što, eto, malo zima. Čini svoje. Onaj, pazi Šadi, od mnogih ljudi, možda sam ja jedan, kako da kažem, poseban. Ja volim cvijeće. I veliki sam ljubitelj cvijeća. Imam dosta ti prijatelja, prijateljica koje mi cvijeća šalju. Iz Banja Luke, iz Bijeljine, iz Hrvatske. Mnogo toga ima, žena mi pošalje sjeme ili rasade, ja to volim, ja to posadim. Pa znači, ređo moj, sam napravio lapsus. Što ima, kako je? Uvijek ga gore, ko na ček. Sam napravio lapsus sad, znači, ja pođeo Hanumi, govori za cvijeća, izgleda da si ti taj koji je zaslužan za ovo. Ja volim se, a ujedno uz mene i žena voli. Evo viš, ova mi je loza sa Ostrava. Kojeg Ostrava? Sa Ostrava Visa, tamo mi... Vidiš ti moj. Sestra bila kod prijateljice i donijela mi A što je u taj zanimljivo, Auja malo gore, malo dole. Ja. Smokva, samo što je ogolila. Ogolila je, a ostali plodovi, jel? Je, ostali plodovi. Moja Hanuma, ja rekao da pohvalim cvijeće, kode mi Hanuma, rekao, ne uspjedo, kaže Ređav, kaže, ja sam taj koji je možda više zaslužan da cvijeće. Pa ko to održava, ono u kući što sam vidio, one lijepo velike cvjetove, ono kućni što bi rekli. Većinom Hanuma održava i ja zajedno, ja sa njom održava, ja volim to zaista, i ona uz mene voli to. Ali ti nabavljaš, jel? Ja nabavljam, što tiče toga. Gdje god dođem, nije nigdje stid, daj mi to cvijeće, daj mi šemet. Volim to, uživam u tome. Kad vidim u avliji ukući cvijeće, zaista volim to. Pa je li to hobi, moj Režo? Pa jes jedna vrsta. Pazi, ja kad dođem ujutro ustanem, posle sabah dođem, ako treba zalt, pričam sa njim, isto sa djecom. Popričam, nasmijem se, našalim. To mi je jedine, ja šta ja znam, volim i to. Kada je to od uvijek? Ma nije, unazad možda jedno 10-tak godina. Dobro. Ja. Dobro. Prije nisam volio, bio ljubitelj, ali sad zaista volim. Kad pogledam u avliji cvijeće, oliko mi srce. I u kući. A i težim da imam svakako raznog cvijeća. Šadi, ja od vas ovako od cvijeće. Kako ste dobili? Opa. Evo da se izujemo, samo sekunda. Da li je to ovako? Jes. Mašala, moj Reč. Mašala. Imam, vala, hvala drago mu, imam svega, svako cvijeće, svako raznog. Ređo, kako se zove ovaj cvijet? Jerusalimska trešnja. Jerusalimska trešnja, znaš zašto te pitan? Zato što sam u Zavidovićima, radeći jednu priču, dobio poklon. I sad... Zakleo se da je isti cvijet, ali možda je malo veći, visočiji i ono kao drvo je, kao malo izraslo. Ovo mi je kukuruz tako zvani i on je zaista lijep. Kukuruz? Ja, kukuruz. Ozbiljno. Cvijeće zvano kukuruz. Zvano kukuruz. Pa imao ploda, imao šta je. Pa bude bijeli cvijet. Bijeli cvijet bude, ja. Znači, ovo vidim, znači, to je sve uticaj te cvijetne ljudi. E, zato je meni ova majica, znači, sade. Tako je. To je jedan od ploda cvjetova, gore cvijeća. Znači, zanimljivo, evo, malo je neobično kad naletiš, eto, nemoj mi sad zanavjeti, to će možda sad biti stereotipno što će reći, ali et kad muška kao više voli cvijet od ženska, malo je to zanimljivo. Džaba je, volim i... Kako reaguju komšije, prijatelje, rani? Pa kako neđe, svak se zaista divi se tom cvijeću i kaže odakle i kako. Imam ti dosta prijateljica i prijatelja koji mi šalju cvijeće i koji mi šalju sjeme i tako. Sa njima se dopisivam, šalju mi, imam želj da imam svako razno cvijeće, uživam u tome. Uživa Šadi. Džaba je, ole. Voli cvijeće. Pa evo sad kaže. Pa mislim, je li slučajnost ili nije, ali majica je takva. Jeste sa cvjetićima, Šadi. Cvijeće. Znači, uđe u bašti, ređe, Maharevoća, iz Vranovića. A moram priznati, lijepo i to, lijepo je hobi i to je neki osjećaj odgovornosti, postavljam i... Pa jest. I opostajala ta ljubav generalno u porodci, kod majke, kod oca, taj sad, pošto muškim... Nije, imam sam jedna sestra i ona isto voli cvijeće. Dobro. Kod nje ima isto cvijeća, ali i ona što ima i ja sam joj nešto dao i ona od sebe nešto, uglavnom i ona ima jedina, ona ostalna ima. Među svim cvijećem? Jest. E sad nemoj, nije dvosmisleno, znači ja ću baš da razlučim, znači među pravim cvijećem, koji ti je najdraži? Ima li neko da ti je najdraži? Znači ovo stvarno nije dvosmisleno pitanje. Ovo mi je cvijeća. To baška, znači ja sam baš to htio da naglasiti, ali stvarno među cvijećem, je li ima nešto da ti ono generalno... Cvijet koji se najviše sviđa. Ima li neki? Prvi cvijet koji sam nabavio, ovo mi je bilo. Ozbiljno? E, to mi je bilo. Aslamice. Haman ću ja krenuti tako i u mene. Kad sam dobio, došao u kući, kaže žena, šta je tu? Rekao, evo, dobio ja cvijet. Znači, ja, tako ću gledati, ja da neću možda krenuti s tim istim. Gore imam kalu. Kala. Crvena. Kala. Imao sam ljubičastu bijelu i crvenu i samo mi je opstala crvena. Nije se ostalima dao. On, valjda možda je i uginao uglavnom, nabavit ću ja to uglavnom. Kalu nju obožajem. Da. Ona je jedina koja mi među svim. Dobro. Svidilo mi se. Dobro. Evo, ja mogu apelovat ako neko ima da je otporna na naše klime i naše visine. Na koju smo visini mi? Vranovići? Ma ja mislim da smo negdje 870. Pa možda, znači, utiče malo i to. Znači, mora biti. Evo, znači, Ređi, mogu se javiti, Ređa će sa zadovoljstvom prihvatiti. Hoću. Kalem. Ko ima neka... Otporne kale. I po mogućnosti, evo, da nije crvena, pošto ima crvenu. Jest. Ostala je, ona je opstala. Bijela, ljubičasta. Da. A sad, evo, ja ću ipak dvosmisleno, znači, ipak cvijet, najdraži je. Da, naravno, stvarno, cvijet me cvijećem. Najdraži cvijet je to. Cvijet među cvijećem. Lijepo i to. Ništa baš. Jel se drži ovako šta osim cvijeća još? Nisam to ni pitao, štala, koke... Imam koke, držim, male džuđe i imam prepelice. Aj, džuđe. Ajmo i to lijepo. Next, to. Ako Šadi ima ko oni džuđa, nek se ja. Što se tiče džuđa, to... Boga mi, kod vas nije ni dosadno. Imate vi ovdje razonovodu. Imamo sad, bavim se ja to ovako malo onim, kao onaj... Aha, tu su. Đuđe, male imam 2 horaze i 3 koke. Da. Ja, imam i prepelice. A tu su, evo ja ovdje. 2? 3, 2 i muško. Da. Redovno nosite, sad ne nosi, voljda. Malo je zahladnio. Pauža. A nešto krupnije, ne drži se više. Ne drži. Držalo? Držao sam nekad i konja i krave, sad ne držim. Da. Znaš. Žena mi je onaj, što se tiče hajvana, onaj, ne može, a ne mogu nije raditi. Druga stvar, onaj, smeta joj. Znači, nije baš žena onaj, zdrava i tako da joj škodi, to i ne drži. Ma da, a držao se? A držao sam. A u Vranovićima ima više krava? Ma, slabo ima. Ima samo onaj, gore jedan čovjek drži, ona ostala, sve slabo. Za konja i da ne pitam. Nema konja. Što je nekad bilo. Prije svaka kuća imala konja, malim kravu. Ajde, ako ništa, makar su se džuđe zadržala. Makar su one opstale. One su opstale. Glavne su. One su glavne. Doista, super je to. U svakom slučaju, da napravim samo jednu poveznicu. Možemo se sad vratiti nazad u kuću, malo smo se smrzili. Može. I gore ćemo napraviti, ako treba, i taj kraj. Može. Narode mu, evo, ja ću reći hvala na razgovoru, hvala i na dočeku. Evo, počasit ćemo se, popit ću ja i kahu i sve. Ali mi je veoma drago što sam vas upoznao, evo i što smo popričali. I nama je što si nam došao, Šadi. Ovom prilikom zamolim te samo ako mogu da mi učiniš jednu uslugu. Da čujem. Želim da poslanim svu svoju rodbinu. Prvo, čerku, sinove, neveste, sestre, zetove, svoju hanumu, punca, punicu, šuru, sestru u Kanadi koja je i svu svoju familiju i rodbinu koja me pozna u cijelom svijetu i dijaspori. Želim svima da je Allah podari zdravlje i na faku, da su živi i zdravi. Ništa, ispoštovat ću, ja ću to da ostavim. Također i ja prvo pozdravljam i salamim Tata Bradu i vas koji ste nam došli. Hvala ti. Salamim svoje roditelje, svog brata, svoju sestru, zeta Sabita, svoje zave, djecu, Mejremu u Sloveniji, Halidu u Kanadi i sve koji me poznaju. I unučan, zaboravio se unučan. Moj djede, nemoj ne smije. Skorčeš. Oni će mene vidjeti, ali djeda je njima nešto pripremio i za rođendan i ako bude i paketiće. To će se odužiti. A našem je dedi 26. sada 12. rođendan. Pa nadamo se o kupljanju, Šadi, ako možeš bujrom. Ne smijem nikome ništa obećati, pogotovo oko nove godine sve je to pretrpano, ali u svakom slučaju mogu sam odmah čestitati tu naprijed, puno zdravlja, sreće i veselja i da se zapamtite. Pa da vi zapamtite još dosta što se kaže u životu radosti. Tako je. Hvala vam. Drago mi je što si došao, također poznam televiziju Tata Bradu. Više puta smo gledali, imao sam želju da dođeš. Mnogo što se ima i ispričat, a drago mi je što si došao da snimiš ovo naše mjesto, zaista koje je ljubazno i pristupačno i dobro mjesto. Jel Dajđić kriš sam ovdje? Nije, nego jedne prilike non stop gledam ta Brada. I vidio sam kad si bio kod Ibričića, Fikreta. Dobro. I kad je on sio onaj, ono, za te spije i onda. Ja sam onaj zapisao, ponovo gledao reprizu i zapisao sam od koje mjesta. I zapisao sam adresu i javio me se na njegovu adresu i poslao mi je sjeme. Ovom prilikom selano mi njega. I sjeme mi je uspjelo. Au, ti imamo aferi. Aferi. Živim i zdravio. Hvala. Šadi, hvala i tebi. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim, najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče, drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.